Milan Milišić bio je dubrovački pjesnik, književnik i prevoditelj te prva civilna žrtva Dubrovnika u Domovinskom ratu. Otkrivanjem spomen ploče danas mu je odana počast. Njegova supruga ističe, umjetnost mu je uvijek bila na prvom mjestu. On je bio književnik, on je bio umjetnik koji je živio svoj život koji je bio posvećen književnosti, literaturi, poeziji. I tu nije bilo nikakvog pitanja da li će on da radi to ili nešto drugo. To je. Ime Milana Milišića zauvijek će ostati urezano u dubrovačku povijest. Iznimno je značenje upravo i njegove smrti, posebno zato što je kroz svoje djelovanje i umjetnički rad ostavio jedan veliki doprinos književnosti grada Dubrovnika i cijeloj hrvatskoj književnosti, ali što je svojim životom zapravo svjedočio pogubnost rata i uvijek je zapravo na neki način bio protiv ratova, protiv vojske. To mi je takva satisfakcija, pošto je ugostiteljska škola tu, da će neki mladi ljudi koji prolaze ovom ulicom zaustaviti se, pročitati što piše na spomen ploči i možda pročitati šta je Milan pisao o svom gradu koji je volio i možda će oni biti bolji ljudi zbog toga. Na to sam posebno ponosna. Supruga velikog književnika zahvalila se gradu Dubrovniku na postavljanju ploče i kao svake godine opet prošla kroz bolne uspomene. Sjećam se svih od početka rata svakog dana kao da je jučer bio. Svakog sekunda. To je tako urezano u pamćenje da za minut, sekund kad se to desilo. Podsjetimo kako je jutros u 10.30 u kazalištu Marina Držića održan program Omaž a Milan Milišić, a večeras će se u 19 sati u čitaonici Narodne knjižnice Grad upriličiti večer u njegovu čast.